objavljujem cijelome svijetu suverenu volju hrvatskoga naroda i svih građana Republike, da se današnjim danom Republika Hrvatska proglašuje samostalnom i suverenom državom. Mi smo Dijaspora i with different methodology. You think we're any less, you just go out and you wait and see. Flags that fly on posts and in the wind. Pride for a country whose history never thinned. Years and years of being oppressed. Millions of people who never stop the press. A fight, revolution, war is at hand. And we finally reclaim the Croatian Holy Land. Crkvene kamene napravljene sa ravnama na margijeli velike duše Hrvatima. Svaki tete i taj su vitrojima suši tvet pismo naša apostolima. Vjerujemo uvijek u dobar i u loš. Sisak i Gospić, Tuzla i Varoš. Nosi križ, nosi na ramena. Nikad zaboravi tvoj ginog kamen. Crveni bija šahovnica naš. Uvijek mislim od Hrvatske baš. Hrvat je svijet, u cijeli svijet. Mislimo, disimo, kad ćemo let. Letit u Hrvatskoj naša domovina. Kad ćemo vidjeti naša trbojnica. Jak! Osvijestite se. Najgori problem hrvatske nacije je to da su izgubili toj vladavini bolševičkog sotonizma, izgubili su moralni instinkt. Nek vam Bog da duh prosuđavanja, da rasudite šta je dobro, šta je zlo. Nemojte dozvoliti da hrvatska vlada stvara plan energetske neovisnosti bez vašeg sudjelovanja. Svako važno političko pitanje za hrvatski narod mora se rješavati direktnom demokracijom, a to je plebiscitarna demokracija, to znači referendum. Ne smijemo dozvoliti da nam vode državu redizinirani komunisti, udbaši i to perverzno političko plemstvo koje je dovelo Hrvatsku do danas gdje je sada, a koje je vodila od 45. do dan danas. Ja bih rekao samo ovo. Bog i Hrvati, i svi moramo biti za dom spremni i svi recimo u jednom glasu. Hrvatske ptice, pa ptice, ako misliš da nema Hrvata, bit će naše ptice, možeš biti police, da nikad nećemo stati, uvijek možeš me zvat, kad misliš da nema nas, da nismo prave Hrvate i da nema spas, but you'll see who we are, where we come from, what we are, di idemo i di ćemo biti, i ako ne gledaš, idi vrit.